Rukometaši Osijeka s dva gostovanja ove sezone donijeli su dva boda, a mogli su i više od toga dok su na domaćem parketu gubili od jačih ekipa koje se bore za sam vrh ljestvice. Osječani žele steći dobru zalihu za drugi dio prvenstva gdje će najvjerojatnije igrati u ligi za ostanak i zato im je subotnji ogled s Goricom od iznimne važnosti. Ispada sad sljedeći pet kola da imamo četiri domaće utakmice, sve za konkurentima s kojima bi trebali uzimati bodove koje ćemo vjerojatno prenositi u ligu za opstanak. Nije sve tako crno, dva boda smo uzeli izvana, ove sve ekipe s kojima smo igrali, to jest koje su nas pobijedile, izuzev Karlovca, su ekipe koje će ići u ligu za prvaka, tako da nam ti bodovi nisu ni bitni. Međutim, ono što je problem je taj umjetnički dojam, imamo to tako reći, jel, što su samo dva boda osvojena, još nemamo pobjede. Tako da se nadamo da ćemo u subotu upisati u prvu pobjedu pa će svima biti lakše. Trener Frano Veraja vjeruje u svoju momčad kako će u nastavku prvenstva biti još bolja, odnosno da će pokazati bolje igre, a samim tim će doći i pobjede, jer slijede susreti sa slabijim protivnicima od onih s početka prvenstva. Pogotovo nakon ovakvog starta može biti samo bolje. Činjenica je da bi trebali biti tamo negdje četvrti, peti u toj našoj ligi, tako da prenesemo 10 bodova u ligu za opstanak i to bi bilo optimalno. No i onda tamo će biti lakše u toj ligi igrati i osigurati ostanak prije vremena, jel? Pa hoće, ja iskreno mislim da je ona tamo liga puno slabija nego naša. Iz kluba pozivaju i sve ljubitelje sporta i navijače da ih podrže u subotu u dvorani, jer imat će što gledatelji zavidjeti što se tiče kvalitete rukometa. Utakmica Osijek Gorica igra se od 20 sati. Dva sata ranije od 18 u istoj dvorani rukometašice Osijeka ugostit će ekipu Dalmatinke u sklopu petog kola prve lige. Biće to prava rukometna subota u osječkom Zrinjevcu.